Veselo je danas bilo u dvorištu osnovne škole na Kozali, predstavljen je projekt Fit Kozala. Željeli smo probati još jednom s nekim projektom, pa smo se odlučili ovaj put za sprave i iskreno nismo znali da ćemo proći, ali uspjeli smo i sad imamo ove sprave. Projekt je realiziran u sklopu riječkog programa lokalnog partnerstva. Ovo je već treća godina za redom, pa na neki način oplemenjujemo ovaj prostor. Prve godine to bila učionica na otvorenom, prošle godine šah na otvorenom, a sad imamo ovaj fit Kozala, tako da evo, na neki način prostor uređujemo, oplemenjujemo sa nekom idejom da ne bude to samo za učenike škole Kozala, već je to i za građane Kozale. Ovo je treći projekt u sklopu riječkog programa lokalnog partnerstva. Zapravo, ideja je krenula od ovog samog prostora koji je vrlo zahvalan i dozvoljava da se on non-stop nadopuni. Prvo smo krenuli s učionicom u prirodi, zatim šah na otvorenom i sad su ove tri sportske sprave i to je zapravo dopuna cijeloj toj našoj priči učionice u prirodi, zapravo korištenje ovog prostora. Postavljene su tri sprave za vježbanje, a cijeli prostor ima širu namjenu. Ne samo za naše učenike, nego i za lokalno stanovništvo koje vrlo često tu dolazi, na večer tu ili poslije podne druže se, čitaju knjige. Sad ćemo vidjeti kako će se koristiti ovaj prostor, možda neće trebati ići u fitness centre previše i teretane. A i sam smisao projekta je uključiti lokalnu zajednicu i volonterski ga realizirati uz pomoć grada. Što se tiče suradnje sa lokalnom zajednicom, imali smo do sada u ovom prostoru projekcije filmova na otvorenome, zatim šakovski turnir. Planiramo također i dalje u suradnji sa mjesnim odborom i udrugom Smart Kvart i lokalnim vrtićima nastaviti to druženje i razno razne manifestacije. Ovo je najbolji način u stvari suradnje i volontera i djece i sugrađana u realizaciji ovako hvale vrednih projekata. Ovo je izuzetna prilika u stvari da i djeca i naši sugrađani i svi oni koji su bili uključeni u projekt da im se zahvalimo na jedan način, a s druge strane da vidimo koliko je to u stvari benefit za zajednicu. Djeca su pripremila bogat program od revije sportova, plesa, glazbe, a glazbeni gost bio je Damir Keđo koji je isprobao jednu od sprava. Najbitnije je da djeca koriste ovaj školski prostor i uživaju na zraku. Pa da, iako smo sad u petom razredu, pa više ne smijem baš puno dolaziti ovdje, no i kad dođem vidi se da drugi uživaju u tome. Da li van škole dolaziš onako kao u slobodno vrijeme? Pa ne, zato što mi je raspored pun. Nisu česti primjeri da škole imaju ovakav prostor, kao i da ga ovako zajednički osmisle i koriste. Ako nećemo svi kao zajednica skupa se udružiti, nema napretka i nema nekakvog daljnjeg rada. Ideja je bila jednim dijelom moja, a onda smo u suradnji sa građanima Kozale, sa djelatnicima, roditeljima i lokalnom zajednicom to oplemenili. Treću godinu za redom iskoristili su riječki program lokalnog partnerstva. Koji je sljedeći projekt? Vidjet ćemo. Možemo se uvijek nadopuniti. Prostor to dozvoljava, je tako? S obzirom da škola ima cjelodnevnu nastavu, učenici često borave u ovom prostoru, a koristi se i za samu nastavu, a od danas će to biti moguće i za sat tjelesne i zdravstvene kulture.